Jučer smo baš imali predstavljanje i projekta Kampus FOI 2. Evo, dekanica je predstavila novi projekt, odnosno revidirani projekt kampusa FOI 2. Sretni smo da je projekt uspio nakon, ako se ne varam, mislim da je sad nekakvih 15 godina, možda i više. Projekt je počeo i sa bivšim dekanima gdje su osiguravali zapravo zemljište na koje će se graditi i profesor Hutinski i profesor Hunjak. Nakon toga, evo, profesor Strahonja je imao viziju kako praktički projektirati taj kampus. U to vrijeme, evo, današnja dekanica i ja smo bile prodekanice, tako da smo dosta radile na tom projektu, živjele smo taj projekt dok se pripremala dokumentacija. Nakon toga svi dekani su nekako dali svoj obol, i grad i županija, da taj projekt uspije i evo sad se nekako otvorila mogućnost da dobijemo tih 20 milijuna eura nakon 15 godina i da uskoro će ići natječaj za izgradnju i ja vjerujem da bi to do kraja 2028. godine trebalo, evo, biti izgrađeno.